ja ne raspoležem cijeli. Tako da tu sam. Možemo premijer i ja prvi. Nije to neka hrabrost, ali čisto simbolično. Ali vlada odlučio tamo. Dakle, ja nemam cijepilo na lageru da mogu reći kad ću se cijepiti. Zaista ne. Ako treba, to sam prvi. Ovo je sedmo kako će. Hrvatska počinje ujedno i kampanju cijepljenja, kako vi gledate na to, ići će sve skupa i po fazama koje smo čuli danas na tiskovnoj konferenciji, što misliš po svemu? Pa rekao sam što mislim. Dakle, onog trena kad potražnja sustigne ponudu ili obrnuto, tog trena je valjda za pretpostaviti da je priča uglavnom gotova. Ko se htio cijepiti, a mogao se cijepiti, mogao je, ko nije htio, te preuzima odgovornost prije svega na sebe. Razgovarali jučer detaljno, tako da danas ne bi. Dakle, vijeće za obranu u ovom slučaju nema ulogu jer su svi članovi vijeća i onako već sudjelovali u tome. Kada očekujete otprilike da bi se mogla donijeti odluka i zapravo potpisati ugovor? Odluka brzo, a ugovor se onda još pregovara. Dakle, to je, onda se ulazi u postupak pregovora sa ponuditeljem koji je odabran, pri čemu se naravno treba držati onih općih parametara i uvjeta ponude. Kao ne izmišljati neke novosti. Kako gledate na ovaj prijedlog Vladimira Šeksa o smanjivanju ovlasti predsjednika Republike u smislu sukreiranja vanjske politike? To je moj prijedlog, nije njegov. Mislim, to je bio moj prijedlog dok sam se ja bavio politikom i dok sam o tome javno govorio. A gospodin Šeks je na 30. godišnjicu usvajanja Hrvatskog prvog ustava ostao vjeran sebi. Dakle, licemjer, jedan mračan čovjek koji je nanio ogromnu štetu hrvatskom pravosuđu, dao je danas intervju. Interesantno je da u trojici ljudi koji su zaista autori ustava, a to su moj profesor Smiljko Sokol, to je Krunislav Olujić i to je tek zadnji Šeks koji je napisao par članaka iz pakta o građanskim i političkim pravima UN-a, jer nema za drugo ni kognitivne ni intelektualne sposobnosti kao ova prva dvojica. Se sada, nakon što je bio 5 godina savjetnik moje prethodnice Kolinde Grabar-Kitarović za ustavno-pravna i politička pitanja, i nikada o tome nije govorio na ovakav način, sad našao govoriti o promjenama Hrvatskog ustava. Dakle, ja kao predsjednik Republike neću komentirati promjene ustava i govoriti što bi u ustavu trebalo promijeniti ili ne bi trebalo promijeniti. Tu sam da po njemu živim, radim, da ga poštujem i da ga štitim, pa i od ovakvih likova kao što je Šeks, koji bi nakon jednog bezazlenog incidenta u proljeće ove godine tražio smjenu i opoziv predsjednika Republike i za to osobno navija. Dakle, to je vrlo neobjektivan i u stvari nekompetentan čovjek. Ali bi volio recimo da mediji, pa i Jutarnji list koji danas objavio intervju, pitaju i druge ljude koji su u tome sudjelovali i to vrlo aktivno. A to je radilo svega nekoliko ljudi koje sam naveo, plus profesor Babac koji se nije nažalost uključio, na kraju to i predsjednik Tuđman koji je pisao prvi dio preambule. Što se tiče hrvatske ustavno-pravne povijesti, 2001. godine, dakle govorimo o malom broju ljudi koji su bili djelatno u to uključeni, premda je Tuđman 90. organizirao ogromnu komisiju za promjenu ustava koje je bilo 200 ljudi, koji, nažalost, ili ne znam, na sreću, ali nažalost u tome ipak nisu odlučivali. 2001. tu je Mato Arlović kao ključni arhitekt promjena ustava i prelaska iz jednog graničnog polupredsjedničkog sustava u parlamentarni, recimo besministerski, i 2010. godine izmjene ustava radi ulaska Hrvatske u Europsku uniju, koju sam na kraju redigirao ja, jer sam bio predsjednik SDP-a i partner HDZ-a u ostvarivanju parlamentarne većine, pa i odredbu o predstavljanju Hrvatske u Europskom vijeću. To je moj podijel. I to je to što se ima za reći o Hrvatskom ustavu do danas. A gospodin Šeks i ovo što je danas rekao, mogao reći 100 puta u zadnjih 30 godina, to sam ja govorio, a ne on, mogu ponoviti, dakle nisam se nikad borio za veće oblasti nego za manje oblasti, ali dok su ovakve nek se poštuju, ali gospodin Šeks o tome nije govorio dok predsjednik Republike voljom hrvatskih ljudi nisam postojao. Onda smo ograničili kretanje ljudi i slobodu kretanja koja je jedno od temeljnih ljudskih
prava koje jedino Sovjetski savez i Kina u svoje vrijeme kršila, i Kambođa i slične države, a da o tome Sabor nije odlučio dvotrećinskom većinom. Ali sada kada je to u snazi, kad se ljudi toga pridržavaju, to ćemo poštivati. Mi ćemo nakon toga razgovarati o tome, da se to ne ponavlja. Tako i za ovu odluku u avionima. Dakle, ima smisla zašto je to u ovom trenutku tajno, ali vrlo brzo neće biti, to je novac hrvatskih građana koji će biti potrošen i uložen u njihovu sigurnost. A ovi ljudi danas kojima smo ovdje bili odgovaraju da se to radi na najbolji način.